Nastavljamo sa emisijom Premijera kao i uvek sredom od 22:30, reprizni termini su subotom i nedjeljom od 18 .00. zbog velikog interesovanja. Još jedan termin naše emisije nedjeljom od 21 čas, dakle nakon reprize Tri sata samo možete pogledati i novu emisiju od 21 čas a reprezni termini su ponedljikom i utorkom od 20 časova. Generalni pokrovitelj emisije RD Inženjering Požarevac. Ja sam Milo Stojković, teolog i verski analitičar. Moj današnji gost, Nemanja Šarović, zamjenik predsjednika Srpske radikalne stranke. Gospodine Šaroviću, da se vratimo mi na ono što je aktuelno, a to su predsjednički izbori i konkretno na kandidata Srpske radikalne stranke, profesora doktora Vojislava Šešelja. Dakle, šta Vojislav Šešelj nudi Srbiji po pitanju ekonomije, po pitanju porodice, vidimo da vlada Bela Kuga Srbijom. Nekako se sve to bazira, ja se baš ne bi složio na ekonomiju, ali nekako kažu, eto, ne, hla, gladnih stomaka ne možemo biti aktivni ni u krevetu. Tako A nije samo kažu naši, pitanje. ali to nije sad. No. Dakle, šta je ono što Vojislav Šešelj donosi Srbiji? Kako ćemo pod vlašću predsjednika Republike Srbije Vojislava Šešelja živjeti bolje? Konkretno i jasno. Da, mislim da, da pre svega Srbiji i srpskom narodu treba vratiti nacionalni ponos i da je to polje u kom, na kome smo pali od 5. oktobra 2000. do danas i da je to između ostalog, znači, pored svakako siromaštva, ali mi vidimo da najsiromašniji imaju najveći natalitet i da najviše dece zapravo prave građani Srbije koji su slabijeg materijalnog stanja. Šta, šta Šešelj nudi srpskom poljoprivredniku? A, srpskom Voj, prosvetnom radniku. Vojislav Šešelj može vratiti dostojanstvo, može im garantovati da će biti čuvar ustavnosti i zakonitosti pre svega, a može garantovati da će biti u stanju, da će imati i hrabrosti i znanja da se suprotstavi na prednjačkom režimu, da će moći da vrati poneki zakon koji nije u interesu i građana, i radnika, i poljoprivrednika, da vrati na ponovnu raspravu i ponovno glasanju Narodnoj skupštine Republike Srbije, jer je to ono što je falilo u prethodnom periodu. Ne sme biti Narodna skupština protočni bojler, bojler vlade Republike Srbije i ne sme predsjednik Republike biti plo, pion vladajuće većine. Dakle, ako, ne daj Bože, Aleksandar Vučić bude postao predsjednik Republike Srbije, on će imati apsolutnu vlast. I ono što možete biti sigurni je to da će biti verovatno još gori nego što je to danas. Hoće li on je sklon, šeš, hoće on li... je sklon da, da, da se tako izjasnimo. On ima dve strane svoje ličnosti. Kada ga vidite kakav je i u susretima i u nastupima sa strancima, sa onima koji su iznad njega, on je tu poprilično smiren, mogu reći, slobodno i servilan u mnogim trenucima. A kada se obraća onima koji su niže od njega i u toj stranačkoj lestvici, i u hijerarhijskoj kako god hoćete, onda on ide ka tom absolutizmu. Onda je neuporedivo i osioniji i bahatiji i to je nešto što često možemo da vidimo. Zato ja kažem da jedino Vojislav Šeši može od postojeće ponude kontrolisati Aleksandra Vučića. Zašto? Zato što je intelektualno iznad njega. Vojislav Šešelj je najobrazovaniji... Zašto mislite da... Zašto Ako mislite? mogu ja sad samo da završim. Vojislav Šešelj je ubedljivo najobrazovaniji čovjek, ne samo na našoj političkoj sceni, slobodno mogu reći i u Srbiji. Pročitao je barem pet puta više knjiga od svih ostalih kandidata zajedno. I Aleksandar Vučić je svestan da je Vojislav Šešelj mnogo obrazovaniji od njega. Svestan je da ima veće političko iskustvo. Svestan je da je, je Vojislav čovjek Šešelj političke vizije a političku viziju ili imate ili nemate ne može vam to niko dati dosta nam je da politički slepi ljudi vode Srbiju hoće li vojislav šešelj kazati kao predsjednik Republike Srbije ili dati sugestiju nalog kako već to ustav daje dakle za pravo jednom predsjedniku da 10.000 evra po radnom mestu ide srpskom domaćinu ne. i srpskom poljoprivredniku Mi smo protiv toga. Vojislav Šešelj to kao predsjednik Republike neće moći zabraniti. On nemate ustavne moći će, ingerencije. Moći će... Ali, će, ali će kritikovati u javnosti kao što smo to kritikovali i do danas. Dakle, Vojislav Šešelj će kao predsjednik Republike Srbije zastupati stavove koje je zastupao i prethodnih godina. On može da izađe sa kritikom. Nije samo pitanje 10.000, dobijali su neki i po 14.000. Hoće, Dobijali su li, neki mnogo više. Hoće li Vojislav še, niko ne može izračunati podsticati dom, domaću proizvodnju, domaće evo, firme evo doći do toga. Stranih. Naravno, jer mi je, uporno i kritikujemo. Ono... Pogledajte Fiat. Ko može da izračuna koliki su podstice njima dati? Srbija je platila socijalni program. Hoće li Vojislav... Srbija je platila, dakle, otpremnine za radnike koji su otpušteni. Srbija je platila školovanje za radnike koji su nastavili da radi. Srbija i dan danas, evo godinama već od kako je FIAT došao plaća poreze i doprinose za te radnike. Oslobođeni su carina i poreza na uvoz, većina delova se uvozi iz inostranstva i ovdje se taj, taj model fiata samo sklapa. To je nešto što smo mi neprekidno kritikovali. I on može da utiče mnogo po tom osnovu. Ko ne može to da radi? Ne mogu oni koji su dojuče. Kako će Vuk Jeremić kritikovati to ako je Vuk Jeremić bio deo te vlasti koje uz mlađana Dinkića, upravo je Boris Stadić bio deo, praktično najvažniji deo tog režima, koji je izmislio takvu vrstu subvencija. Ja kažem, tih 14.000 evra. U nekom drugom smislu. Zamislite da je umjesto desetina hiljada radnih mesta koje su plaćene stranim investitorima, koji ostanu 2, tri, četiri, pet godina, praktično im Srbija tim radnicima daje plati. Moglo je svako poljoprivredno gazdinstvo u Srbiji da dobije novi traktor i da se pokrene naša proizvodnja, da se pokrene Rakovica. Ali naravno to režimu nije odgovaralo. E tu će režim Aleksandra Vučića imati žestokog protivnika. Mora se uspostaviti nekakva ravnoteža. Nijedna vlast kaže svaka vlast kvari, apsolutno vlast kvari najviše. To što vi govorite, gospodine Šaroviću, govori na primjer i gospodin Boško Bradović. Domaća proizvodnja, podrška poljoprivredniku, domaćinu, kupiti traktor, kupiti opremu, isto potpuno govore o saradnji sa Ruskom federacijom, dakle ne, prekid ne, ne odnosa sa Evropskom potpuno. Evo ako ovako. Samo molim vas da, da formulišem da. do kraja svoje pitanje. Ja lično, ako me pitate, ne mislim ništa dobro o gospodinu Obradoviću. Dakle, ako mene lično pitate, mada sam ovdje ulozi voditelja, ovo je emisija koja je putem dijaloga, dakle, tako da možemo da iskažemo ono što mislimo. Ali zašto je alternativa Vojislav Šešaj? Znate, u prethodnoj emisiji pre vas ovdje je gostovao gospodin Velimir Ilić koji je kazao jasno i glasno pogledajte emisiju da je Vojislav Šešelj otišao u Haag da bi pobegao od Zemunskog klana a u, i kazao da je Vojislav Šešelj taj koji je napravio Zemunski klan dakle, a, eh, jedan primjer da. dakle druge sa druge strane sa druge Veli strane, Veli sa druge strane ovdje je glupost. u ovoj emisiji nekadašnji ministar policije u vladi savezni ministar policije gospodin Vukašin Jokanović koji je u to vrijeme 96. godine bio jedan od ljudi, vodećih ljudi član republičke izborne komisije jasno je ovdje kazao da je Vojislav Šešelj prodao tada izbore režimu Slobodana Miloševića a u stvari je bio pobjednik tada tih izbora Znate, sa, sa, sa treće strane, sa treće strane, govorim ono što mogu da mu nađu kao neku manu, dakle, pa ne, vi odgovorite. Sa tre... ja Samo molim vas, vas molim vas, sa, sa treće strane govori, govori se da je, na primjer, svoje sinove postavio za članove opštinskog veća u opštini Zemun, dakle, porodična, <hle> Kako onda Šešer garantuje da više neće biti stranačkog zapošljavanja ako, ako svoju fa, familiju zapošljava? Sa četvrte strane, neki kažu da gdje se Šešelj borio za Srbiju, tu više nema Srba. Nema Srba u Kninu više, nema Srba u Ogulinu ili ih ima u Karlobagu, Virovitici, dakle, nema ih u, u dovoljnoj meri. Dakle, sve to su neke stvari koje, s treće strane, Srbi sa Kosova i Metohije govore da, na primjer, na listi Srpske radikalne stranke poslaničkoj, voljom profesora doktora Vojislava Šešelja, u prvih 15-20 ljudi nema ni jednog čovjeka sa, sa prostora Kosova i Metohija. Vi ste A poznati i to nije tačno. po tome. Evo, evo pa da evo. krenemo od toga. I to da krenemo Prvi od toga. 20 evo tema, lično sam s... proverio evo, i Evo, Ma nemate pojma. Evo odmah ću vas demantovati, ali ako mogu ja sad malo duže Top. da dobijem da odgovorim na sve Dakle, to. eto, Miljan, da nađemo... Miljan Damjanović, on je bio peti na listi, ako se ja ne varam, to vaši gledalci mogu da provere on je iz I vi to znate i znate Miljana Damjanovića. Naravno, ako... ali govorim e, za ljude koji žive na puste mene dalje sad. pustite mene dalje. Dakle, onda ste rekli kako su nas neki optuživali da smo prodali izbore protiv Milana Milutinovića. Ovde u ovoj emisiji. E, dakle, pazite, nikad nikoga Niko nije spred, mogao da spreči da, da lupeta gluposti, pa ne može ni Velimira Ilića i mnoge druge. Ali zato Velimir Ilić i ne znači ništa u političkom životu Srbije, već evo 20 godina se smuca i potuca sa liste na listu i Srpska radikalna stranka je, ja mislim, i prepoznatljiva po tome što uvek samostalno izlazimo na izbore. I kad su građani bili za nas, pa smo dobijali po 80 mandata, i kad nisu, pa nismo bili parlamentarna stranka. Ali Kod nas postoji sigurnost i kod nas je čisto. Koja je razlika između Vojslava Šešelja i Boška Obradovića? To što Vojslav Šešelj ima minuli rad. Vojislav Šešelj je svojim ličnim primjerom dokazao da je spreman da se lično žrtvuje zarad opšteg interesa. Da je Vojslav Šešelj bio spreman na kompromis, On ne bi nikada ni otišao u hak. Da je on želeo nakon odlaska, da napravi nekakav dogovor sa tužilaštom, da svedoči protiv drugih, kao što je na žalost radila većina Srba tamo, on bi se odavno vratio. Ali i on do kraja izdržao i bio tamo, ja mislim, najnepomirljiviji i ubedljivo od svih, kada mu niko nije više davao nikakvu šansu. To je nepobitno. Svaki Čekaj, Srbin treba da, da čestite no završi? na tome. Dakle, on je pobedio sam, bez ičije pomoći. Nijedan, ne da nije prihvatao, ne da nije tražio pomoć režima, nego nije ni prihvatao. On je i u sudnici više puta isticao, to svi znaju, da bi mu bilo neprihvatljivo da mu pomaže i dosovski izdajnički režim i naprednjački izdajnički režim. Pobedio je sam. Dakle, šta razlikuje Vojislava Šešelja i sve druge lidere političkih stranaka na, na ovoj našoj sceni? Ne samo da li smo za Europsku uniju ili ne. Razlikuje doslednost. Vi ste pomenuli Aleksandra Vučića, možemo li kod njega pričati o doslednosti? Ne možemo. Kod Vuka Jeremića, možemo li kod njega pričati o doslednosti? Pa ne možemo. I oni deo dosovog režima, evo, ali dotaći ćemo se. Ali vi govorite da bi sa jedini... tim nedoslednim Vučićem možda Sačkajte. nekada učestovali u vlasti. Sačekajte, ja. ako ja mogu da odgovorim, pošto vi dugo postavljate pitanje, onda meni ne date mogućnost da odgovorim. Imate puno Dakle, i jedini ko je dosleda na političkoj sceni, ko ne menja od danas do sutra svoja politička uverenja je Vojislav Šešin. Ako pričamo o Bošku Obradoviću, to je čovek koji je na početku svoje političke karijere, on sad kaže, dveri traju 18 godina. Oni su se zaklinjali. On se lično zaklinjao u Hilandaru. Tako je. Pred ikonom da nikada neće formirati političku stranu. Bili smo stranu. prisutni. Pa je govorio kako su političke stranke kancer srpskog društva. Pa su govorili kako su oni protiv liderskih stranaka imali su starešinstvo. Govorili mi smo porodica, mi nismo politička stranka. Sve je to pregazio. Dakle, sve temeljne principe za koje se zalagao, on je pregazio pre nego što je prvi put postao parlamentarna stranka. Boško Bradović je taj koji je sa srpskom napravom, koji im je pružio podršku 2012. godine, ubeđujući građane Srbije da je došlo do nekakve izborne krađe, i na taj način dao legitimitet i sam otvoreno govorio da su oni jedini bili iskreni saveznici Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića 2012. Kad smo ih mi žestoko napadali. Bio je na Bini i sada sa Radulovićem. A nedavno je bio na Bini sa Čedom Jovanovićem, sa Borisom Tadićem, a 2012. vi kao spasi Srbiju i bori se Borise i glasove iz groba, groba nije imao ni sloba. Pitaću dakle, vas Dakle, mora se napraviti razlika. Svako može da priča pred izbore šta god mu padne na pamet. Ali pogledajte šta je ko radio. Mnogo je to važnije. Mnogo je to ozbiljnija preporuka. Mi nemamo nove poruke biračima. E, isti taj Boško Bradović je govorio, ali neću da mi on postane tema ove ovaj emisije, jer zaista mislim da je onako poprilično smršna politička druge pojava. Pa znači. On je govorio da je za integracije s Rusijom. 2014. godine to je bila saradnja, on je bio za ODKB, a onda je 2016. rekao mi nismo ruska gubernija i ne želimo da Srbija bude ruska gubernija. A šta biste vi, gospodine Šaroviću, vi, a šta je vama bliže, dakle kao političaru i uopšte toj ideji borbi Srpske radikalne stranke, ako biste, a evo, sve je po anketama veći rejting Srpske radikalne stranke, ako biste bili u prilici da odlučite što nije nemoguće, dakle svojom parlamentarnom snagom, neku buduću vladu. I sa jedne strane imamo Obradovića, Sandu Rašković, Đorđa Vukadinovića, sve te ljude i naravno Tadića i ostale, sa druge strane Aleksandra Vučića. S kim bi ovako gledajući iz ovog ugla radije ušli u vladu. Već sama činjenica kako ste ih stvrstali dovoljno govori. E sad na stranu što su i Sanda Rašković, Ivić i Boško Obradović i Vukadinović i mnogi drugi koji ste nabrali marginalne političke ličnosti. Da se ne lažemo, oni su marginalne političke ličnosti. Ako biste e sad, bi odlučivali o da li biste ušli u vladu sa srpska Aleksandrom Srpska radikalna Učić. stranka Konkretno. bi ušla u vladu sa onim ko prihvati naš program. Dakle, kada se radi o republičkoj vladi, možemo ući, ja bih volao, o tome smo malo čas pričali, da svi na političkoj sceni dođu na pozicije Srpske radikalne stranke. Da kažu Evropska unija je prošlost, nećemo više te integracije, okrećemo se saradnji sa Ruskom federacijom. Dakle, to je ideološko pitanje. Potulce, Programsko pitanje. Onda biste ušli u vladu sa Vučićem. Ušli tako. bi u vladu i sa, sa demokratskom strankom ukoliko bi se oni odrekli onoga što su do sada radili. Dakle, interes u politici vas ne sme voditi sujet. Ja Aleksandru Vučiću ne mislim ništa dobro. On je meni pre nekoliko dana u Narodnoj skupštini Republike Srbije pretio da ću ponovo proći kao 2008. godine kada sam dobio batine u kampanji. Dakle, uh, mislim da sam jedan od rijetkih ljudi na političkoj sceni koji njega veoma uspešno može da iznervira. Koga je još doveo do tog stanja da mu preti i to da mu preti javno pred kamerama? Ko? Niko, niko. Pa nemojte molim vas, znači, uh, nama su dugo zamerali Dobro, to što je previše žestoko putio kritikujemo. Je ne, nije on uputio izvinjenje, on je rekao da je on Prema bio, jednom neprijatan, sam bio neprijatan, da je bio neprijatan, ali da nije pretio, a jeste pretio. On se posle malo primirio pa video da su to kamere snimile, da je pretio i Vojislavu Šešelju i meni i zbog toga je on to uradio da bi, da bi smanjio eventualnu buduću štetu. Ali ponavljam, nas sada optužuju da nismo dovoljno opozicija. Ko? Boris Tadić koji je formirao Srpsku naprednu stranku. Vuk Jeremić koji je u tome učestvovao, on je bio ministar inostranih poslova. Imate predsjednika vlade, po, po mom nekom političkom, da kažem, stavu. Predsjednik vlade, ministar policije i ministar inostranih poslova. To su tri najvažnija čoveka u vladi, je li tako? Vuk Jeremić je bio treći, makar treći i bio potpredsjednik demokratske stranke. Dakle, čovjek koji je formirao u formiranju na prednjačke, na prednjačke stranke, nama kaže da mi nismo dovoljno kolice. Prošle godine Vuk Jeremić tražio i dobio podršku Aleksandra Vučića da bi se kandidovao Ujedinjenim nacijama. Da je tu prošao, ne bi ga zanimala ni Srbija niti bi ga zanimao srpski narod, ljudi, radnici, seljaci i tako dalje. Ajmo ako možemo samo čas za našu zemlju, dva minuta da posvetimo sekretar. Vuku Jeremiću. Pošto se on sad lažno, naravno, predstavlja Možete kao čovjek. Možete reći sve što želite, gospodine Šarović. E, e, dakle, ko je Vuk Jeremić? Ono što i vi, predpostavljeno većina građana Srbije, zna o Vuku Jeremiću, kaže Boris Stadić mu bio profesor u prvoj Beogradskoj gimnaziji. Ja sam završio prvu Beogradsku gimnaziju. Vuk Jeremić nije. Zašto? Zato što je 1992. godine, tada je bio valjda druga godina srednje škole, napustio Srbiju kad je počeo rat. Gde je otišao? Otišao u London. Jeste li vi to mogli? Da li je to moglo 99,99% 99 građana Srbije da priušti svom detetu, da ga skloni i da ga pošalje u London da malo tamo ne studira, nego prvo da završi srednju školu, valjda je morao završiti srednju školu? Nije. Vuk Jeremić je otišao. Zašto? Zato što je bio tajkonsko dete. Zato što moj otac bio direktor, Jugo Petrol se tada zvalo današnjeg NIS. Jel mislite da su plate bile tolike da je mogao da pošalje dete u London da studira? Pa naravno da nisu, to je vrijeme bedene maštine, hiperinflacije u Srbiji. Jel tako to bilo? Jest. Pa je onda studirao teorijsku i eksperimentalnu fiziku i diplomirao, dakle to, to mu je formalno obrazovanje Vuka Jeremića, je teoretska i eksperimentalna fizika vratio se na talasu 5. oktobra. I postao, to mu je prvi posao sa 25 godina, ako već pričamo o stranačkom zapošljavanju, Vuk Jeremić kaže on je protiv stranačkog zapošljavanja. Prvi posao sa 25 godina, savjetnik ministra telekomunikacije. Nikakvih obrazovnih veza on nema, nikakvog životnog iskustva, ničega. Šta je njega osim stranačke pripadnosti i stranačkog zapošljavanja, kvalifikovalo da postane Bio je jedan od najboljih studenta. Najbolji student. Bio ko je, je... Gde je najbolji student? U, Zašto? Na za teorijsku i eksperimentalnu fiziku. A pa, do... pa, ko vam je to rekao? Ste studirali s njim? Pustite te Nisam studirao, post... ali sam pratio njegovo poreklo u Čačku. Nikakve njegov veze. Njegov deda je bio on, vojnik je u Kraljevoj armiji. Sačkajte, molim. Znači, nikakve on veze nema i nikakvog obrazovanja nema za tu funkciju, za savjetnika ministra telekomunikacija. Eksperimentalna i teorijska fizika s tim ne veze. Pa je onda posto toga bio savjetnik ministra obrane, Opet, nikakve veze sa tim nema, pa je bio savjetnik predsjednika Republike i onda je postao ministar inostranih poslova. Kakve je on veze do tog trenutka imao sa diplomatijom? Nikakve. Nikakve. Apsolutno ne male veze. Nikakve. Nula formalnog obrazovanja, nula životnog iskustva, nula ništa. Šta ga je preporučilo? gdje bi bio Vuk Jeremić da nije bilo stranačkog zapošljavanja? Ne bi postojao na mapi. Ko je onda govori? Zamislite, on govori o stranačkom zapošljavanju. Vi ste rekli, i to ističe često Vuk Jeremić, pre neki dan je počeo kampanju i kaže počinje iz kuće pa nabraja Jeremine, pre toga od ovoga, pre toga od Bogoljuba i tako dalje. Čak su ljudi se... govore sve najbolje o njegovoj porodici, verujte. O delu to... njegove porodice Od... koja potiče Od iz čača. O delu, yes. čak Ali iz njegovog sela gdje su i dalje nije izuzetno njega deda pravda. Jeremija preporučio da postane to što je postao, to budite sigurni, nego ga je pre preporučio deda Hakija i deda Hamdija. E, njegov pravi deda, znači se zvao šerif Buljubašić. Šerif Buljubašić. zašto to ne ističe? Nego kaže, treba ne treba, kaže, ne treba, deda, ne treba deda. diskriminisati Musliman. A, A ja baš to i želim. Dakle ja se borim protiv toga da Vuk Jeremić diskriminiše svog deda, dedu Šerifa Buljubašića zato što je bio musliman. Da uh, diskriminiše Hakiju i Hamdija po to mu je druga linija, oni su od od oca i od majke. Dakle, to su mu druge, druge dede Dobro, su i Kamdija Pozderac. Možda su to neki muslimani A, poput Mehmeda dozvoliš, Paše Sokolovića. Odlično. Pa ja, dakle, ja sam, verni, odani, ja, pa ja pozivam sve muslimane srpili. koji su nezadovoljni time što Vuk Jeremić diskriminiše i svog pradedu Mura Tago u Pozderca da glasaju za nas. Mi se ne stidimo muslimana, mi mislimo da su oni deo srpskog naroda. U to je naša stranci je jedan pa istaknuti član, član Sulejman Spako, su koji je srbin i, mi se, I mi se ponosimo i time. Sulejman Spako, pa šta je sporno? Pa Emir Kusturica je bio musliman. Imate čitav niz ljudi koji su bili pa, spako, muslimani. Spako sada nije poslanik, bio je u dva mandata. Nije poslanik, bio je u dva pa. mandata, naravno ništa tu nije sporno. Ali ne treba lažno da se predstavlja niko. To je ono što je problem. Vuk Jeremić je navikao na luksuzan i lagodan život. Čitav život je tako radio. Čitav život je tako živio. on je rođen sa zlatnom kašikom u ustima. I on sad priča o srpskom seljaku u Balegu da stane, on ne bi znao šta ga je snašao. Vuk Jeremić godinama živio u inostranstvu. Živi o trošku građana Srbije. I sad je on došao iz Njujorka da nama u Srbiji objasni kako mi treba da živimo. Pa je onda pravio kao prvo kaže ide onda razgovara s narodom. Zašto mu treba razgovor s narodom? Pa on ne zna. Vi mislite da on zna koliko košta kilo mleka, koliko košta deset jaja. Mislite li da je bio nekad na pijac? Kaže da, da bi... zna. Ma, pa pustite vi I to kaže da, bi... Da, je bio. Da, bi, da bi znao da prepozna rotkvice. Ne bi. Ne bi. Nemojte tako. E sad, sljedeće šta je, s čime izađeš, može se dokazati da je lažov. Vuk Jeremić je do posljednjeg trenutka govorio, razmišlja da li da se kandiduje. Pa je onda rekao kandidujem se i izašao s programom u ne znam koliko tačaka i rekao da mu je taj program pisalo 20 stručnjaka čije imena ne želi da otkri. E onda to nije njegov program. Onda je on samo prezenter. Ko je on? Čije on interese predstavlja? Pa kaže, jeste ima novca, ima to je očigledno, nikada niko na društvenim mrežama nije uložio toliko novca kao Vuk Jeremić danas. Ni Boris Tadić, ni Aleksandar Vučić, ni Dinkić, niko. Niko nije vršio ovakav teror i preko Facebooka i preko Googlea i preko Twittera, preko svih mogućih Čak društvenih se mreža. Čak ni botovi. Odakle novac? To je pitanje. Čak On se... kaže otkriću nakon kampanje na osnovu nije čega vajda da glasam? da je Jeremić od naprednjaka na, osnovu... na društvenim mrežama. Da, jeste. Razlika je u tome što li... oni imaju. U čemu je razlik? Oni imaju ljude, imaju aktiviste, imaju članove, botove koji tamo idu i pišu komentare. Vuk Jeremić to nema. On ima samo ogroman novac i plaćenu reklamu. Idite na Twitter nalog Vuka Jeremića. On ima 124, mislim, hiljade pratilac. A tvitovi mu imaju po 50-100 lajkova. Ja imam hiljada pratilac. I moji tvitovi imaju toliko. Evo sad kad je bio ovaj prenos, kad smo portovali Federiku Mogherini, taj moj tvit iz Narodne skupštine imao preko 120 lajkova i preko 50 retvitova. Što ste bili Bez tako nepristojni prema jednoj dami, bili, gospodine Šarovi? Mi smo bili, Šarolicu, mi smo bili pa. Ona je ipak dama, pazite ne. I mi smo bili građani pristojni. Građani Srbije kažu, gledaj ovi i radikali smo, tamo. Građani Srbije su oduševljeni. Verujte, prilaze mi ljudi na ulici. Svratim da kupim novine, čovjek u kiosku kaže svaka ovo vam čast. sam šaljivo kazao, Vodio sam, evo najiskrenije vam pričam, vodio sam dete u, u Luna Park na Kalemegdanu, žena koja prodaje, dobio sam čak i onu besplatnu kartu, rekla je ja, svaka vam čast, nek ste onako isprašili. Dakle, građani Srbije su oduševljeni sa tim. Kaže Vučić, pa trebali su oni da sačekaju svoj red pa da kažu šta imaju. Nije bilo predviđeno. Mi smo trebali tamo da slušamo pola sata to što ona ima da nam kaže, nije bilo predviđeno uopšte da se šefovi poslaničkih grupa obrate. Da smo mi imali mogućnost da im i mi njoj kažemo šta je nama na srcu, možda bi mi drugačije postupili. Ovo je bio jedini način. I rekli smo u nekoliko reći, ukratko program Srpske radikalne stranke, Srbija, Rusija, ne treba nam Unija. Dakle, pre svega vodimo računa o interesima građana Srbije, Drugo idemo integracije sa Ruskom Federacijom i ekonomsku saradnju i precrtavamo Evropsku uniju koja je zaista evo 17 godina građani Srbije trče za tom evropskom unijom odnos vodećih zemalja Evropske unije se nije promijenio i to vam pokazuje ako se sećate nekad su govorili i ukinut ćete da briselske dakle dogovore sami nekada samim. su govorili da je to demokratsko Tako. pitanje pa kažu kad ne bude režima Slobodana Miloševića onda će nas voleti Evropa evo 17 godina nikako da dođemo te ljubavi. Sve je gori odnos Evropske Kakva unije prema Kakva je nami. politika Vojislava Šešelja u budućnosti i Srpske radikalne stranke prema Kosovu i Metohiji? To je ono što je ključno. Dakle, vi ste izdali jedno saopštenje i to je razumno saopštenje tokom povratka odmah po povratku Vojislava Šešelja iz Haga, da Srbima u enklavama, dakle, južno od reke Ibar, ne možete sugerisati koje postupke trebaju povlačiti i kakve odluke ne donositi dakle podržali bi čak i učešće Srba u tim institucijama tzv. Republike Kosovo ako oni misle da je to način za njihov opstanak je onako racionalno i razumno zaista jer mnogi a vi ste često u svim enklavama južno od Dibra mnogi ne znaju čak nigdje je Štrbce, gdje je gnilane, gdje je Vitina, vi ste vi znate tamo. Ne, veoma dobro znam. Tako je, tako je, vi ste tamo gost zaista. I to bez kamera. Tako je, apsolutno. I vi i vaša porodica. E, mogu da posvjedočim e, zaista o tome, no a, eto pošto smo pri kraju emisije, da. politika prema kosu i Metohiji, to je vrlo važno. Šta Šešelj radi za Srbe na Kosovo i Metohiji ako dođe na vlast. Kosovo i Metohija su integralni deo Srbije i mi nikada nećemo odustati od teritorijalnog integriteta i suvereniteta Republike Srbije na će svojom teritorijom. evo reći vam kako, šta u je naša sajta. E, da e, dole, kada, vama. Su mi, kada smo mi pričali o saradnji sa Rusijom, dok je Rusija još uvijek bila na kolenima, dok je bila pod vlašću Borisa i Jelcina, mnogi su se smijali Vidite kako je brzo pod vlašću Vladimira Putina Rusija postala zaista, da ne kažem, najjača, ali jedna od najjačih i vojnih i ekonomskih sila na svetu. Nema više unipolarnog sveta. Nema više samo jake evropske, jake Amerike kao super sile koja dominira na svim poljima. Sada je potpuno jasno tu i Rusija. Srpska radikalna stranka je čak u avgustu prošle godine, kada to mnogi nisu razumjeli, podržala Donalda Trumpa. Ne zato što ga volimo, ne zato što očekujemo da će on sad doći i reći braćo Srbi, ajde da se izljubimo, sada ću ja vama ispuniti sve zahteve, već zato što smo bili svesni da bi eventualni izbor Hillary Clinton za, bukvalno zabetonirao politiku administracije Sjedinjenih država prema srpskom narodu i prema Kosovo i Metohiji i da bi mogla da bude samo gora nego prethodnih 20 godina. E sad, izbor Donalda Trumpa ne znači automatsku promjenu. Mi se nadamo da će doći do istorijskog dogovora između Vladimira Putina i Donalda Trumpa, jer velike sile moraju napraviti nekakav kompromis, napraviti nekakvu ravnotežu i da se tako izrazem podeliti interesne sfere i da će u tom istorijskom dogovoru između Ruske federacije i Sjedinjenih američkih država doći do ostvarenja naših nacionalnih interesa. Srbija trčeći za Evropskom unijom, trčeći za Sjedinjenim američkim državama, koje su nam bile neprijatelji u prethodnom periodu. Neprijatelj, nema druge reči. Ako vas neko bombarduje, ako vam deo državne teritorije otima, ako ubijaju vaš narod, oni su vam neprijatelji. Mi se nadamo da će se to promeniti, da će nam naredna, ova sad aktuelna američka administracija biti daleko naklonjenija, da će nam biti u prvom redu manji neprijatelji, ali da ćemo vezivanjem našim za Rusku federaciju doći polako do ostvarenja naših nacionalnih interesa. Kada smo mi upozoravali da je katastrofalan potez pregovarati pod okriljem Brisela, drugi su išli u to pa rekli su oni će biti neutralni posrednik. Može li Evropska unija i vodeće zemlje Evropske unije, nema tu podjedna kutica i Rumunija i Grčka kao Nemačka i Francuska, to je valjda jasno. Ali mogu li zemlje koje su nas bombardovale, koje su prve priznale nezavisnost Kosova, koji su i promoteri njihove nezavisnosti, koje vrše pritisak i na Španiju i na Grčku i na druge zemlje, da priznaju nezavisnost Kosova. Mogu li oni biti neutralni posrednik? Ne mogu. I potpuno je meni jasno zašto su Albanci vezali svoj interes za vodeće zemlje EU. Iz istog razloga mi treba da vežemo svoj interes i ostvarenje svojih nacionalnih interesa za Rusku federaciju i to se može dogoditi možda i pre nego što smo se nadali. Ko se nadao pre dve godine ili pre godinu dana da će biti izabran Donald Trump? To je nešto što menja Ko situaciju u svijetu. Ko se nadao sveti. da će se voja Šešelj kao vratiti pa, Srbiju? Ali malo Nikon. još treba da se desi. Sutra pobedi Marine Le Pen, nema više Evropske unije. Dogovor Tra, dogovor Trumpa i Putina, eto nama bolje situacije. Kako će po vama, gospodine Šaroviću izgledati političko delovanje, ako možemo tako da ga nazovemo, e, Tomislava Nikolića nakon ovih izbora? Odlazi li on u ja političku sam, prošlost uh, ili će ja biti tu Ja sam ubeđen nekih da, će otići, da će otići to na najsramniji mogući način, a reći ću vam zašto, poznavajući Tomislava Nikolića. On jedino što može da prihvati, to je ono što i traži od Vučića, da on sad se vrati na čelo Srpske napredne stranke, što Vučić nikad neće dozvoliti. A to, mislim, Nikolić, tamo više nikakve poluge nema i videli ste to po izjašnjavanju opštinskih odbora. Čak je i njegov sin u predsjedništvu i na sednici glavnog odbora glasao za to Dob, da Vučić bude... Da mi Da Vučić bude... Pa on je politička ličnost, nije to, to porodica. Kaže, partijska e sad, disciplina. Ali šta je mnogo bitnije? potpuno je jasno da vučić nije mogao na drugi način da smiri Nikolića, nego da mu obeća da će biti predsjednik vlade republike srbije nakon izbora i to mu je vučić obećao to sam čuo iz nekoliko Jeste li sigurni izbora da apsolutno siguran kao što sam siguran da to obećanje neće ispuniti nakon izbora dakle vučiću je bitno da prođe ovaj period do izbora bez dalje političke štete da je ušao u totalni rad sa tomislavom Nikolićem, to bi ga dalje srozavalo to bi mu pravilo političku štetu. Njemu to nije trebalo. I on je rekao, nema problema, obećat ću ja, kao da mu je to prvi put da obeća pa da slaže, obećat ću Tomi Nikoliću da će biti predsjednik vlade Republike Srbije. Mi ćemo provocirati Tomu do kraja kampanje, da izađe on u javnost sa njim, sa tim. A čuli ste da je rekao da mu je Vučić obećao da će nakon izbora zajedno voditi Srbiju. Pa ne mislite valjda da se Toma Nikolić nada da će biti ministar poljoprivrede ili ministar obrazovanja. Nada se da će biti predsjednik vlade Srbije. To je ono što on misli da njemu pripada imajući ulogu u vidu ulogu u formiranju Srpske napredne stranke i činjenicu da je on pobjedom na izborima doveo uh, Aleksandra Vučića na vlast i dao mu apsolutnu vlast. Šta će se desiti? Desit će se sličan scenario kao sad pred sretenje. Glasanje u Srpskoj naprednoj stranci možda će formalno i Vučić predložiti tomu, ali preduzeće neće hteti što bi rekao Šojić. Tomu Nikolića će oduvati kao što su ga oduvali sad za kandidaturu za predsjednika Republike. On se preporučivao pola godine. Kako će se kandidovati, kako će se kandidovati, jedno nema ko da ga podrži. Isto će vam biti i za funkciju predsjednika vlade. Odredit će da li Vučić, da li neko drugi sa zapada, odredit će nekoga drugog. A ja kada bi birao ko će biti novi predsjednik vlade, Uh, ispred te naprednjačke većine, verujte, ja bih sa obe ruke glasao za Tomislava Nikolića, jer bi to za njih bilo, ja ću biti izuzetno tužan ako ne bude Toma Nikolić novi predsjednik vlade. Zašto? Pa nema uh, boljeg načina da se sruši režim Srpske napredne stranke. Zamislite, tu sme Juriju i gluposti koje bi on pravio iz dana u dana različitim mestima da je on predsjednik vlade. Svako drugo rješenje bi bilo da kažem, kvalitetnije u smislu dužeg opstanka na prednjačkog režima, a vidjeli ste Toma Nikolić i to malo javnih pojavljivanja. Evo, pogledajte kad je išao u Dubai kako je čovjek mlatio tamo sa štapom kao da je kod ovaca, e, što je jednostavno u arapskom svetu, neshvatljivo. A kamo li da se ponaša tako predsjednik, predsjednik neke republike? Tomislav Nikolić nema te kapacitete ni da bude predsjednik vlade Republike Srbije. I upravo zbog toga što je on najgore rješenje, ja bih naravno, ako već dođe do toga da oni formiraju novu vladu, najviše volio da, da to bude ono. A šta ako Tomislav Nikolić on. promeni te svoje proeuropske stavove, da li biste sa njim sarađivali? Tomislav Nikolić je politički mrtav. Njemu samo to nije Nije kazali javio. politički Njemu dakle, funkcioneri. Njemu niko nije javio. Šešelj je kazao da to će sarađivati nema... sa svakim ko nije ukrao jeste ali mora, radikale mora stranke. imati nekakvu političku vam, težinu se sećam, nije mora ukrao imati mandat. političku težinu tomislav Nikolić je potpuno degradiran on politički više ne postoji on je politički mrtav e jedino još se on pravi da to ne zna on je mislio da ima snage i da bude predsjednik srbije još jedan mandat to je voleo ne može ono ko se dragica neće moći da iščupa iz onog bazena to je njima najveći problem što će da onoj vili državnoj ako, ako već nije predsjednik Republike da bar ostane u vili. Gospodine Šaroviću, za kraj jedna poruka gledocima našim i građanima naše otačbine Srbije, posebno kažem sve većem broju naših ljudi koji prate i u zemlji i u dijaspori ovu emisiju. Pored toga, verovatno, što ćete pa boja, im poručiti da glasaju za Vojslava Šešelja. Moja poruka da glasuje za Vojslava Šešelja, ali ne zbog lažnih obećanja koje ćemo mi davati, nego pre svega da pogledaju politički rad Vojslava Šešelja, ne samo od početka više stranača, tih zadnjih, dakle od 90. pa do danas, nego zaista ono što je Vojslav Šešelj radio kao disident još u vreme Titove, titove Jugoslavije. Vojslav Šešelj, kakav treba da bude predsjednik Srbije? Treba li da bude pošten? Za Vojislava Šešilja se ne vezuje ni jedna kriminalna afera. Vojislav Šešilj i dalje živi u Batajnici, u porodičnoj kući. Pa evo, reko se osnovao je kupio, Zemunski klan. To ali Velimir Ilić lupeta gluposti. Zemunski klan je nastao nakon 5. oktobra 2000. godine. Srpska radikalna stranka kaže to je nastalo kad je Vojislav Šešilj bio predsjednik opštine Zemun. Pa kaže mi smo dali, on je čak i to, tu glupost pričao, dali dozvolu za zidanje one zgrade i onoga bazena i onoga u Šilerovo. i Srpska radikalna stranka tad više nije bila na vlasti. Druga stvar, Zemunski klan je državni, da kažem. Mafija je tada dovela Đinđića na vlast. Oni su ti koji su 5. oktobra jurišali i na policijsku stanicu majke Evrosime i na skupštinu. I oni su svoju moć stekli i počeli da asfaltiraju. Stekli moć za vrijeme svog režima. Vi ste dotle imali Surčinski klan, a Zemunski klan, Spasojević i, i, i ovaj drugi kako se zvao, to je nastalo tek 2002. kada su se sukobili sa Čumetom oko, oko ogromnih para koje su izvlačili tako što su oni počeli da asfaltiraju po Srbiji. A to im je omogućio Đinđić. nije im to omogućio Vojislav Šešelj koji je bio opozicioni političar. Drugo, Vojislav Šešelj nikada nije krio svoje susrete sa njima. Zašto? Zato što je mnogao da izvuče političku korist, mogao da izvuče informacije od toga, ali nikada im ništa nije omogućio, nikada im ništa nije dugovao i bio je opozicioni političar. A razlika je u tome što je na primjer Čeda Jovanović kao šef poslaničke grupe DOS vodio išao 30 i nešto puta u centralni zatvor i u bicama Zorana Đinđića vodio porodice u posjetu. On je taj koji treba da objasni. Dakle, i kada je Srpska radikalna stranka nedavno krajem prošle godine predložila formiranje anketnog odbora koji bi utvrdio političku pozadinu ubistva Zorana Đinđića. Oni su glasali protiv toga. Puna im usta Zorana Đinđića, a i Čedi Jovanoviću, i Zoranu Živkoviću, i Borisu Tadiću, i Velji Iliću, koji su u vrijeme ubistva Zorana Đinđića sve najgore o njemu pričali, je Zoran Đinđić vredeo mnogo više mrtav nego živ. I to je činjenica. Mi o Zoranu Đinđiću nismo mislili ništa dobro. I uvek smo to isticali. I zašto bi sad nakon njegove smrti od njega pravili neku svetu kravu, pravili sveca kada on to nije bio? To je čovek koji je rekao, ako vam je do morala, idite u crkvu. Prema tome, ništa dobro srpski narod nije dobio pod vlašću Zorana Đinđića od bombardovanja koje je podržavao preko pljačkaških privatizacija i ne treba zaboraviti pa ko je doveo Janjuševića, ko je doveo Kolesara, ko je doveo Bebu, ko je doveo Čedu, ko je doveo sve te mračne likove iz prošlosti na vrat Zoran Đinđić. To su bili njegovi najbliži saradnici. I Goran Vesić koji je danas najbliži saradnik Aleksandra Vučića. Prema tome, dajte neka ti ljudi polože račune za ono što su oni radili, a Srpska radikalna stranka dosledno ima isti stav prema njima. Da se vratim na Vojislava Šešelja. Vojislav Šešelj je svakako najobrazovaniji kandidat. On je jedini koji je dosledan među liderima političkih stranaka i među kandidatima za predsjednika. Radulović je Vučićev ministar. Gazde su im iste. Radulović je upoznao Vučića, odnosno Vučić Radulovića u Vašingtonu. Istim avionom su se vratili i odmah je nakon toga postao vučićev ministar ni vučić ga nije poznavao i to je ono što treba vama da kaže ko može sutra biti alternativa aleksandru vučiću saša janković je čovjek koji je tri godine mislim radio do devedeset radio u agenciji beta koja je u to vrijeme bila prozapadna neprijateljska kao što je danas u krajnjoj liniji radio za betu kao novinar odatle prešao u ministarstvo kod Baki Anđelković, u ministarstvu sporta i omladine, a Dragoljub Kočović, čuveni Julovac, mu bio neposredni nadređeni. Je on došao putem javnog konkursa? Jer mislite da je on protiv stranačkog zapošljavanja, pa jedino je mogao doći, kao što i sad može neko da vas zaposli u ministarstvo, jedino ako ste podobni. Isto je bilo i tada. 5. oktobar čistka, mnogi stradaju, gospodin Janković nastavlja svoju blistavu političku karijeru, postaje pomoćnik ministra što znači da je svakom režimu, menjaju se režimi, on je pogodan. 2007. godine ga bira vlada, odnosno režim Borisa Tadića ga bira za zaštitnika građana. 2012. godine ga na prednjački režim uz hvala o njegovom radu bira na drugi mandat za zaštitnika građana. Radi se o čoveku koji je menjao režime i svakom režimu bio podoban koji je sada hoće neki svoj režim, se Hoće svoj režim, ali ne može on biti alternativa Vučiću. Po čemu? Hoće li imati drugi stav u EU? uniji? Neće. Hoće imati drugi stav o briselskim sporazumima? Neće. Hoće imati drugačiji stav o subvencijama stranim preduzećima, o čemu smo pričali? Neće. Dakle, nije alternativa o Vuku Jeremiću. Već smo dosta rekli, dakle, niko od tih predloženih kandidata, ako uopšte sakupe potpise, ne može biti alternativa Vučiću, to može biti jedino Vojislav Šešelj, jer je Srbiji promjena držav, potrebna promjena državne politike i ljudi koji će predstavljati građane Srbije, a takvi su većina koji nisu za ulazak u EU. Gospodine šaroviću hvala vam puno, naravno puno sreće kao i svim ostalim kandidatima. Da, Želimo vam u vašoj predstojaćoj borbi ovih dana, nešto manje od mjesec dana. Hvala vam još jednom na gostovanju vrata ove emisije Istine. Dakle, emisije samo slovenski i vrata naše televizije su i vama uvek otvorena. Poštovani gledalci, do kraja smo evo i ove emisije. Do gledanja samo slovenski.